za danas? Ove godine mi smo pripremili neko naše viđenje budućnosti, to je gde se biologija nalazi u budućnosti. Imamo neko naše predviđanje kako će medicina napredovati u budućnosti, kako će se kombinovati nanotehnologija sa ljudskim ćelijama i činiti skladni sistem i kako će oni raditi bez greške za poboljšanje načina života ljudi. Imamo kako će genetičke manipulacije biti moguće, to je kakvi će na genetičkom nivou, kako će se vrste ukrštati, to je kakve nove vrste ćemo dobiti, nove vrste biljaka, nove vrste životinja. Dobit ćemo biljke koje mogu da svetle u mraku i razne životinje koje mogu da žive na jako niskim temperaturama, a na primjer nemaju stalnu telesnu temperaturu. Šta je deci posebno zanimljivo? Tu su vam prvi posetioci, eto, šta ih najviše interesuje kod vas? Najviše ih interesuje kako moja drugarica Katja secira svinjski mozak i kako Dario izoluje molekule DNK iz